Dragi učenici, moje ime je Anita Tufekčić i radim u osnovnoj školi Antoni Stjepan Radić u Gunji kao školska knjižničarka mentorica i vodim filmsku družinu Mladi Skigovci. Tema mog izlaganja su tehnike propagande. Radim ovu lekciju na temelju obrazovnih materijala Fake or Fact u sklopu obilježavanja Dana medijske pismenosti na daljinu. Za početak sam za vas pripremila jedan mali video koji sam preuzela sa portala za medijsku pismenost.hr. Pa pogledajmo. Ovo je bio tipičan primjer dezinformacijske kampanje u kojoj su korištene tehnike propagande. Nakon što smo zajedno odgledali ovaj video, gdje je vijest pod naslovom Švedska zabranjuje božićna svjetla u javnosti kako bi izbjegla bijes muslimanskih izbjeglica, imala čak 43.000 reakcija i koja je bila totalno lažna, svjesni ste koliko je važno kritički promišljati. Važno je provjeravati informacije prije nego što na njih reagiramo i prije nego što ih podijelimo na društvenim mrežama, da ne bismo i sami sudjelovali u širenju lažnih vijesti. U ovoj lekciji upoznat ćemo neke propagandne tehnike, no prije toga, znate li što je to propaganda? Što vam prvo pada na pamet kada čujete tu riječ? Je li njezino značenje pozitivno, negativno ili može biti i jedno i drugo? Kada sam to pitanje postavila svojim učenicima, većina od njih je odgovorila manipuliranje. Bili su na dobrom tragu. Propaganda je aktivnost koja se sustavno provodi i koja pomoću jezika, slika ili drugih simbola oblikuje stavove, vrijednosti i djelovanje pojedinaca navodeći ih u određenom smjeru. A ovo je sada jedna malo detaljnija definicija propagande. Propaganda je oblik svrhovitog uvjeravanja koji pokušava utjecati na emocije, stavove, mišljenja i akcije određene ciljane publike za ideološke, političke ili komercijalne svrhe putem kontroliranog prijenosa jednostranih poruka koje mogu ili ne moraju biti činjenične putem masovnih i izravnih medijskih kanala. Prema materijalima Fake or Fact, tri su glavne vrste propagande – bijela, siva i crna. Kod bijele propagande pošiljatelj je poznat, a poruka jasna. Kod sive propagande izvor je nepoznat. Kod crne propagande izvor nije onaj koji tvrdi da jest. Postoji pet tehnika koje se često primjenjuju u propagandi. Ja ću vam sada nabrojati i objasniti svaku od njih. Prva tehnika poticanje emocija, druga napadanje protivnika, treća pojednostavljivanje i iskrivljavanje činjenica i iznošenje lažnih tvrdnji, četvrta obraćanje određenoj publici i odgovaranje na njihove potrebe i vrijednosti i zadnja ponavljanje određene ideje ili poruke. Ove se tehnike uglavnom međusobno kombiniraju, pogotovo na filmu. Prva tehnika poticanje emocija. Na slici vidite Baracka Obamu koji je bio aktualni predsjednik SAD-a od 2009. do 2017. godine. Na slici vidimo crvenu, bijelu i plavu boju što su ujedno i boje zastave Sjedinjenih Američkih Država. Što mislite?
Kakve osjećaje pošiljatelj želi pobuditi ovom slikom? Što to na slici budi taj osjećaj? Što mislite koja je svrha ove slike? Plakatom se vjerovatno želi stvoriti slika spasitelja ili osloboditelja, a osjećaj koji se želi pobuditi je osjećaj nade. Vidite i sami da na plakatu piše hope, što na engleskom jeziku znači nada. Znači, ova propagandna tehnika koja budi emocije želi u pojedincu izazvati snažne osjećaje poput straha, nade, ljutnje, simpatije, gnušanja ili uzbuđenja. Jednostavni trikovi koji se koriste to su različite boje, crveno doživljavamo kao strastveno i dramatično dok je plava hladna, zatim prilagođavanje svjetla i boje, slike koje izazivaju emocionalne asocijacije ili izraze koji potiču grižnju savjesti ili ljutnju i tako dalje. Sljedeća tehnika je napadanje protivnika, to je stvaranje jaza između nas i njih. Na slici vidite aktualnog predsjednika SAD-a Donalda Trumpa. Što mislite? Koju pomisao pošiljatelj želi izazvati u nama ovom slikom? Zašto sjena ima dug nos? Možemo li pronaći primjer jaza između nas i njih na ovoj slici? Sjena je u biti poznata kulturološka referenca na lik Pinokija. Znate i sami kad Pinokio laže da njemu raste nos. Autor ove karikature kad je pridodao Trumpu dug nos, on vjerovatno želi možda iznijeti stav da je Trump lažljivac. Znači, cilj ove propagandne tehnike jest stvoriti jaz između nas i njih. Tehnike koje se pritom koriste uključuju stvaranje protivnika izdvajanjem pojedinca ili skupine, crtanje karikatura protivnika što smo mogli vidjeti, te smišljanje metafora koje protivnika prikazuju u lošem svjetlu. Sljedeća tehnika, pojednostavljivanje i iskrivljavanje laži o činjenicama i podacima. Ovdje vidimo kako se rezanjem slike može izmijeniti poruka. Slika je snimljena u doba Drugog svjetskog rata i prikazuje Bertila Kugelberga. On je inače u to doba bio poznati i uspješni poslovni čovjek. U članku se Kugelberga optužuje da je nacistički simpatizer. Slika navodi na pomisao da Kugelberg izvodi nacistički pozdrav, no on zapravo baca disk tijekom jedne igre. Ovdje vidimo kako se rezanjem slike može totalno izmijeniti poruka. Slika je izrezana na način da se uopće na njoj ne vide drugi igrači i disk. Ovako rezanje slike jedan je od načina izvrtanja činjenica u cilju iskrivljavanja istine. Znači, ovdje se koriste tehnike predstavljanje samo jedne strane problema, manipuliranje slikama, retuširanjem i rezanjem, te vađanje slika iz njihovog konteksta i kombiniranje s drugim slikama, zvukovima i tekstom u cilju stvaranja sasvim novog značenja. Sljedeća tehnika, obraćanje određenoj publici. Ove tri slike koristila je jedna politička stranka u Švedskoj tijekom predizborne kampanje. Vidimo djevojčicu kako hoda ulicom, spuštena pogleda i naizgled tužna izraza lica. Potom kako diže ruku u učionici, te na koncu kako sjedi kod kuće za radnim stolom i ozbiljna lica gleda ravno u kameru. Što mislite da prikazuju ove tri slike? Kakvu poruku prenose? Koga ta poruka zanima? Tko je ciljna publika i kome su ta pitanja važna? Poruka je upućena svima onima čija djeca idu u školu, to jest onima koji brinu o tome kako se s njihovom djecom postupa. Ova propagandna tehnika može biti usmjerena na vas kao člana obitelji ili pripadnika određene etničke skupine ili vam se obraćati na temelju vašeg posla, interesa, vrijednosti i težnje. Tehnike koje se pritom najčešće koriste su poruci pridodati referentnu sliku i estetiku koju ciljna publika prepoznaje i smatra privlačnima, ili recimo angažirati slavnu osobu koja je ljudima draga ili u koju se ugledaju. I došli smo do zadnje poruke, ponavljanje ideje, pojma ili poruke, to jest zadnje propagandne tehnike. Kako bi propaganda bila učinkovita, potrebno ju je ponavljati. Ponavljanjem propagandna poruka prodire u svijest pojedinca, htjeli oni to ili ne. Ovo su neke od poruka koje ste često mogli vidjeti. Dolje vlada, spasite okoliš, stop onečišćenju. I ova poruka, hashtag ostani doma, koju možete vidjeti svaki dan na našim programima na televiziji. Ova poruka, ostani doma, tu je riječ o korištenju propagandnih tehnika u pozitivne svrhe,
kao što se koriste i u raznim drugim društveno odgovornim i humanitarnim kampanjama. Znači, poanta ove propagandne tehnike je ponavljati poruku dok je se ne počne doživljavati kao istinu. Brojne društvene mreže temelje se na ponavljanju. Zahvaljujući dijeljenju i opciji sviđa mi se, poruke se prenose i dopiru do velikog broja ljudi. Pozivam vas sada, dragi učenici, dok pratite informacije o koronavirusu u medijima ili na društvenim mrežama, obratite pozornost jesu li u njima korištene neke od tehnika propagande. U izradi ovog videa korišteni su obrazovni materijali Fake or Fact, uvođenje kritičkog vrednovanja izvora učionice, koje su Agencija za elektroničke medije i Ured UNICEF-a za Hrvatsku u partnerstvu s Veleposlanstvom Kraljevine Švedske objavili u sklopu Dana medijske pismenosti. Hvala na pozornosti.